iz oporbe, ili ćemo se vratiti kršćanskim korijenima ili ćemo posve nestati. Pričamo o Europi i pričamo o našim temeljima. Citiram, u kršćanskom etosu osjećam se kao doma i osjećam da smo mi u tom smislu kršćanska zemlja. Kad bih morao birati između kršćanstva i islama, svaki put izabrao bih kršćanstvo. Osjećam se kulturalnim kršćaninom i mislim da bi bilo užasno kada bismo imali neku alternativnu religiju. Sada kad bih vas pitao ko je to rekao, siguran sam da bi velik broj zastupnika pogriješio i možda bi rekli, rekao je to ovaj ili onaj teolog, katolički vjeroučitelj, ovaj, ali ne. Rekao je to Richard Dawkins. Richard Dawkins, dugogodišnji osvjedočeni kritičar kršćanstva, globalno popularni apostol takozvanog novog ateizma. Ovo je ujedno i njegovo priznanje da Europa kakvu volimo, slobode kakve uživamo, naša kultura, tradicija, društvena kohezija koju smo sve donedavno imali, sve to proizlazi samo iz kršćanske baštine. Niti u jednoj drugoj kulturi na ovome svijetu nije ostvarena tolika razina individualnih prava, sloboda. To što imamo, zasluga je u stvari kršćanske baštine. Odvojenost crkve i države, to uopće nije upitno. Vjera kao privatna stvar pojedinca, ni to nije upitno. Ali one ne znače da kultura nije duboko kršćanska i da je takvom ne bismo trebali očuvati. Sve drugo put je u kaos, a u kaos smo poprilično već ušli. Papa Franjo u svom govoru pred Europskim parlamentom kaže, citiram, ili će Europa ponovno otkriti svoj kršćanski identitet, ili će izgubiti dušu i postati dehumanizirana. Duša Europe je nešto čime su se bavili i utemeljitelji Europske unije. Ideja je bila da nakon razornog rata Europi treba vratiti dušu, a ta duša proizlazi iz zajedničke kršćanske baštine. Ali kako to inače bude, elite i globalisti otmu onu prvu ideju koja je jako dobra i onda je rastaču i pretvaraju u nešto drugo što nema veze s onom idejom kakva je bila kad je nastala Europska unija. Budući da se u posljednje vrijeme naveliko priča o promjenama temeljnih ugovora kojima je zasnovana Europska unija, MOST i partneri nude svoje viđenje u kojem bi smjeru oni se trebali mijenjati. I zato mi smatramo da bi kršćanska baština morala biti upisana među temeljne vrijednosti Unije u osnivačkim ugovorima. I ja ovdje tražim potporu svih kolega koje to prepoznaju. Evo ovdje gledam svoje kolege, drage kolege, ja ću tako reći, iz Domovinskog pokreta i očekujem potporu. Jer ako nećete vi dati potporu ovome kršćanskim temeljima Europske unije, ko će onda dati? Znamo ko neće. Dakle, očekujem to od vas, očekujem od glasača Domovinskog pokreta, očekujem od glasača HDZ-a da će nam dati potpis na ovu peticiju i da će ovdje stati nam uz bok. Dakle, ovo je prva faza u kojoj će se prikupljati potpisi u Hrvatskoj, a onda ćemo mi, kako narod bude htio, oni koji budu, dakle, u Europskom parlamentu, boriti se s našim kolegama iz iste ideološke pozicije za ove temeljne vrijednosti. Ili ćemo Europu vratiti kršćanskom fundamentu, ili će se ona ugasiti. Dakle, mi svi znamo gdje smo danas sa Europom. Znamo da multikulturalizam kao takav je gotov. To je projekt koji nije uspio. Dakle, i on će dugo opterećivati Europu. Vidimo što se događa u Švedskoj i u drugim zemljama. A cijela priča, ne mogu ne spomenuti rodnu ideologiju, koja je duboko prodrla u kompletno EU zakonodavstvo, koja razara čovjeka i društvo. Mi imamo milijune djece i mladi koji se uništavaju život operacijama, hormonskim terapijama i sve snažnije tendencije zakonodavca da se roditeljima zabrani uskratiti pravo zaustavljanja tog ludila. Neki kažu maleni smo, možda jesmo. Neki kažu nismo dovoljno snažni, možda nismo. Ali kako je lijepo živjeti ovaj život kad staneš uz istinu i kad te uopće ne zanima ko je s druge strane, kakvi Golijati bili, koliko prijetili, koliko strašno izgledali, kad znaš da si uz istinu. I zato, dragi prijatelji, glasači, centra nadesno, svi vi kojima je kršćanska vrijednost važna, stanite ovdje nama uz bok, kao što smo mi bili uz vas, je li, tijekom svega onoga što smo prolazili, i potpišite ovu našu peticiju za kulturnu baštinu u temelje Europske